Dobar vam dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju Plavi info. Kao što svi znate, vrijeme je poklada, vrijeme je kada posebnu pažnju posvećujemo tradiciji, osobito u županjskom kraju. Upravo u tom smjeru ići će i naša današnja emisija, no nećemo vam naravno na samom početku sve otkriti. Ostanite i dalje s nama. Na početku našeg današnjeg druženja ulazimo u dnevnički studio kod kolegice Žane Rajković. Poštovani gledatelji, dobar dan. U tijeku je sjednica Europskog parlamenta u Strasburu na kojoj će premijer Andrej Plenković održati govor i raspravljati sa zastupnicima o budućnosti Europske unije. Plenković će u svom obraćanju europarlamentarcima, kako je najavio njegov ured, govoriti o hrvatskoj viziji budućnosti Europske unije, uspješnom hrvatskom putu od ratom pogođene zemlje do članice unije, istaknuti karakter Europske unije kao mirotvornog projekta usmjerenog na pomirbu i dobrosusjedske odnose, te reformama koje hrvatska vlada poduzima kako bi se poboljšao život građana. Također će se osvrnuti na aktualne izazove koji stoje pred Unijom, poput pitanja demografije, sigurnosti i populizma. Premijer će u govoru poručiti kako je najavljeno da Hrvatska želi biti dio najužeg kruga integracija u Europskoj uniji, odnosno biti u zoni eura, šengenskog sustava i sudjelovati u inicijativama zajedničke obrane. Parlament želi čuti mišljenja čelnika svih članica o budućnosti Europske unije, pa organizira niz rasprava na tu temu. Plenković je drugi po redu čelnik koji se obraća zastupnicima, a nakon rasprave Plenković će održati konferenciju za novinare. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje priopćio je, pojašnjavajući neke nedoumice oko plaćanja participacije kod posjeta liječniku, da djeca do 18. godine života te osigurane osobe HZZO-a koje imaju bilo koje dopunsko zdravstveno osiguranje ne plaćaju participaciju. HZZO navodi da su mediji u nekim slučajevima pogrešno protumačili odluku o utvrđivanju terapijskih i dijagnostičkih postupaka za koje je propisana obveza sudjelovanja za zdravstvenu zaštitu kod izabranog liječnika primarne zdravstvene zaštite. Iznos participacije za osiguranike koji nemaju dopunsko zdravstveno osiguranje tijekom jednog posjeta ordinaciji i dalje iznosi 0,30% proračunske osnovice, odnosno 10 kuna, naglašava HZZO. Osiguranik plaća za produženu uslugu neovisno o tome je li mu zdravstvena zaštita pružena primjenom jednom ili više terapijskih i dijagnostičkih postupaka. Osiguranik koji je platio participaciju, ali je bio primoran istog dana ponovo zatražiti zdravstvenu uslugu u istoj ordinaciji zbog pogoršanja stanja ili nastanka komplikacije vezane uz istu dijagnozu bolesti, ne mora ponovo plaćati participaciju. Ako se, međutim, pacijent bez dopunskog osiguranja tijekom dana vrati u ordinaciju liječnika zbog drugog razloga, a liječnik opet mora obaviti prvi pregled, morat će ponovo platiti participaciju u iznosu od 10 kuna. Europski parlament potvrdio je rezultate pregovora o direktivi o geoblokiranju i drugim vrstama diskriminacije utemeljenim na nacionalnosti, mjestu prebivališta ili boravišta na online tržištu. Na direktivi je u Odboru za unutrašnje tržište i zaštitu potrošača radila i hrvatska europarlamentarka Biljana Borzan. Ovo je kraj dvogodišnjeg procesa i odlične vijesti za Hrvatsku. Već od jeseni hrvatski će kupci moći kupovati sa svih internetskih stranica u Europskoj uniji. Naime, do sada su hrvatski potrošači kao građani iz manje i novije države članice nerijetko diskriminirani tijekom kupovine online. Najčešće se događa da web trgovina odbija nešto prodati. Istraživanje Europske komisije pokazalo je kako čak 63% internet trgovaca ne prodaje van svoje države članice, objašnjava Borzan. Zajednica povratnika Hrvatske traži da se 15. siječnja proglasi spomendanom, kao i 5. kolovoza. Predstavnici Osječko-baranjske zajednice povratnika Hrvatske odlučili su da će vladi Republike Hrvatske predložiti da se u datume koji se obilježavaju u Hrvatskoj uvrsti 15. siječanj, kao spomendan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i mirne reintegracije Podunavlja. Prošlo je 20 godina otkako je završila mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja, pa ne vidimo nikakvog razloga da se ne slavi i taj dan kao što se slavi 5. kolovoza, rekao je Branko Pek, predsjednik Županijske organizacije zajednice povratnika Hrvatske na okruglom stolu u Belom Manastiru.
U Županji je potpisan sporazum o suradnji na projektu razvoja infrastrukture širokopojasnog interneta. Uz potpisnike s područja bivše općine Županja potpis na sporazum stavili su i predstavnici općine Njemci te grada Otoka. Nositelj projekta je grad Županja. Riječ je naime o pripremnoj fazi izrade studije izvodljivosti kako bi se zainteresirane strane pod vodstvom grada Županje mogle kandidirati za izgradnju širokopojasnog interneta. S prijavom projektne dokumentacije utvrđena će biti cijena, ali i tehnički detalji projekta. Očekuje se da će ugovor za izgradnju biti potpisan 2019. godine. U financijskom smislu za ovako udružene gradove i općine to će značiti prije svega uštedu. Izrada projektne dokumentacije jedini je trošak jedinicama lokalne samouprave. Usluga širokopojasnog interneta bit će višestruko kvalitetnija, uz cijenu koja će, kako je istaknuto, biti na razini sadašnje uz mogućnost njezinog snižavanja. Realizacija projekta bit će financirana europskim sredstvima. I mi želimo da naši građani dobiju brži internet, brže kolanje informacija. Neki su procjene da ovaj postupak može na nivou države donijeti čak 1,5% bruto nacionalnog dohotka povećati. Na osnove te dokumentacije koje će s ovim sporazumom izraditi, ministarstvo će dokumentaciju ocijeniti i na osnovu onih gdje je najbolje ocijenjeno otvara se u 9. mjesecu natječaj, zatvoreni, privremeni natječaj. Vrijeme danas. Na kopnu magla i niski oblaci koji će se na zapadu i sjeverozapadu zadržavati cijeli dan, dok su na istoku moguća i sunčana razdoblja. Na Jadranu djelomice ili pretežno sunčano. Od sredine dana porast na oblake, ponajprije na Jadranu uz povremenu kišu, a mogući su i pljuskovi. Prema večeri snijeg se očekuje u gorju, a u noći i u većem dijelu unutrašnjosti. U Lici je u početku moguća kiša koja se smrzava na tlu, a najmanje oborina, uglavnom na granici kiše i snijega, bit će na krajnjem istoku. Vjetar na kopnu slab, a na Jadranu će zapuhati jugo, prema večeri i olujni jugo, podnove lebita umjerena do jaka bura. Najviša dnevna temperatura između 0 i 5, na Jadranu od 9 do 14 stupnja Celzijusa. Povoljne biometeorološke prilike tijekom dana će početi slabjeti. Zbog toga se očekuje da bi se kod meteoropata i kroničnih bolesnika ponovo počele javljati poteškoće. Toliko u vijestima, slijedi grafički prikaz vremena. Doviđenja. U nastavku ćemo za sve one koji kreću na put provjeriti kako je stanje na hrvatskim prometnicama. Magla mjestimice smanjuje vidljivost u Lici, Gorskom kotaru i Slavoniji, a ima i na dionici autoceste A1 između čvora Gospić i tunela Sveti Rok.
autocesti A3 između čvorova Velika Kopanica i Lipovac, autocesti A5 Osijek-Đakovo i autocesti A6 Rijeka-Zagreb između čvorova Bosiljevo 2 i Kikovica. Kolnici su mjestimica vlažni i skliski zbog niskih temperatura, moguće i poledica posebice na mostovima i nadvožnjacima. Vozačima stoga savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, održavaju sigurnosni razmak između vozila i ne kreću na put bez zimske opreme. Zimski su uvjeti zabrane prometa za kamione s prikolicama i tegljače s poluprikolicama, dok je za ostala vozila obavezna zimska oprema. U Gorskom Kotaru i Sjevernom Hrvatskom primorju na cesta Vrbovsko, Ravna Gora, Kupjak, Sopač, Mrkopalj, Tuk, Lič, Lukovo, Hreljen, Zlobin, Fužine, Platak, Kamenjak, Krmpote, Alan, Bribir, Lukovo, Breze, Stalak te ostale županijske i lokalne ceste na području Čabra, Delnice i Vrbovskog. Prema privremenoj prometnoj regulaciji vozi se na sljedećim cestama. U Vukovaru, ulici Priljevo, na Jadranskoj magistrali DC8 u mjestima Murvica, Gornja, Slano i Klek, od mosta Bistrina do raskrižja za Pelješac, kod raskrižja za groblje Dubac. U mjestu Kravarsko vozi se jednim trakom zbog klizišta. Kod mjesta Smreće kod Čabra te cesta Đakovo-Budrovci. Na graničnom prijelazu Bajakovo sa Srbijom teretna vozila na izlaz iz Hrvatske čekaju trenutno 30 minuta, dok osobna vozila na graničnom prijelazu Stara Gradiška s Bosnom i Hercegovinom čekaju na ulazu u Hrvatsku 20 minuta, dok na ostalim prijelazima trenutno nema duljih čekanja. Svima onima koji kreću na put, naravno želimo sretan i ugodan put, a mi ćemo u sljedećim minutama pogledati i servisne informacije. Nakon ovih informativnih minuta krećemo na one opuštajuće. S pjesmom Dana koju smo ovoga puta izabrali, cilj nam je rasplesati vas, a i napraviti mali uvod možda za Valentinovo za sve zaljubljene. Procijenite sami, u nastavku poslušajte tamburaški sastav Kasi, pjesmu Onda si došla ti. Ljubavi sam plakao, bio sam mlad ko cvjetna rosa, u sjećanju mi ostala njena duga plava kosa. Druga mi ljubav bila nevjerna, lijepa ko anđeo, al grešna. Dugo je duša za njom patila, dugo je bila neutješna, a onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. A onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Srce voli
samo jedno. Kako stara pjesma kaže, a moje dva put lomljeno, ja znam da stara pjesma laže. Jer šta su bile one suze, zašto sam pisao pjesme sjetne? Sad znam i to su bile ljubavi, samo što nisu bile sretne. A onda si došla ti i zasjalo je sunce, onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. A onda si došla ti i zasjalo je sunce, onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Onda si došla ti i zasjalo je sunce, onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Kiše su prestale. U istom ritmu nastavljamo i dalje, nas slijede nešto intenzivni koraci, odnosno vježbe s profesionalnim trenerima Jasnom Brdarić i Matijom Lučićem, koji vas, ako vi to želite, vode do transformacije. Za danas smo pripremili jedan lagani izometrijski trening. Ono što je najbitnije kod ove vrste treninga je da kod izometrije, znači, mišići se ne izdužuju niti skraćuju, znači cijelo vrijeme imaju jednaku duljinu. Ovakav tip treninga je odličan za povećanje mišićne izdržljivosti. Kod nas su poznati kao plenkovi, izdržaj i takve stvari. Mi ćemo danas imati lagano 7 vježbica, radimo 30 sekundi, pauza 10 sekundi da pređemo s vježbe na vježbu i to je to. Kao što smo već rekli, radimo izdržaje, 7 različitih vježbi, 30 sekundi se radi, 10 sekundi pauze između. Može prava vježba koju radimo, japanski sjed ili sjed na zidu. Malo niže. Najbitnije, noge su po 90 stupnjeva, leđa su čvrsto uz podlogu, pogled je ravno. Ruke, vidite, možete staviti uz tijelo ili na noge, nije bitno. Koncentrirani smo. Donji dio leđa guramo u podlogu, disanje, kratko udisaj na nos, izdizaj na usta. I to je to, samo držimo. Sredno se možete povećavati 30 na 40 ili da opće da budete 20. Dobro. Sljedeća vježba, plank. Može. Sad imamo, ja sam trenutno u modificiranom planku, gdje su koljena su na podlozi. Leđa su čvrsto, trup je aktiviran, ruke po 90 stupnjeva, glave u ravnini kralježnice, dišemo lagano i pola prema dolje. Možete, ako ste prerasli modificirani plank, možete ispružiti noge, podinemo koljena i to je to. Cijelo tijelo je čvrsto i samo držimo. Super. Sljedeća vježba koju radimo je iskorak, to jest izdržaj u iskoraku. Premi se, može. Pustimo. Znači, prednja noga i zadnja noga zatvaraju kut 90 stupnjeva. Leđa su ravna, ramena malo prema nazad. Trup je aktiviran i samo radimo. Primarno uključen kvadriceps, gluteusi. To je to. Možete držati 15 sekundi jedna noga, 15 sekundi druga ili dva puta po 30. Sad mu začnem zamijeniti nogu. To je to, ne. Koljena ne prelaze razinu stopala. To je to. Tijelo u središnjoj ravnini, čvrsto, samo držimo. To je to, odlično. Sada dolje idemo, radimo bočni plank. Isto pokažemo modificiranu varijantu za početnike.
na laktove, na boku smo koljena, hukove dignemo gore i čvrsto sve u ravnini da bude. Tu primarno uključujemo bočne trbušne mišiće, serratus. To je to super. Isto možete 15 sekundi jednu stranu, 15 sekundi drugu stranu ili ako želite 30-30, kako vam je lakše. Dignemo čvrsto, pogled sam istremo glavu, znači glave prati svoju prirodnu krivulju, to je to super. Samo pokažu, molim te, i bočni i obični. Znači ispružimo noge, tijelo je čvrsto, sve u jednoj ravnini, rukove visoko i to je to, pogled ravno, sve ravno, bravo, super. Sljedeća vježba koju radimo je most. Spustite se na leđa, noge su po 45 stupnjeva, stopala čvrsto na podlozi, kukove visoko, gluteus je aktiviran, to je stražnica, čvrsto kukove, trbušnjaci aktivirani, leđa su aktivirana, ruke na podlozi i pogled je ravno. Postoje razne varijante gdje možete i dići jednu nogu, dići drugu nogu, aktivirati, to još uključiti. To je to, super. Ok, dobro. Sljedeća vježba koju radimo, znači s bučicama za biceps. Znači imate dvije bučice ili dvije bočice vode, dignete ruke po 90 stupnjeva i samo držite. Biceps je aktiviran, to je to. I držite. Možete razne varijante rotirati bučice ili vodu na jednu drugu stranu, kako vam je lakše. Najbitnije je da su bicepsi aktivirani. To je to, super. I posljednja vježba koju radimo je aktivacija trbuha. Dignemo noge, noge su po 90 stupnjeva, donji dio leđa u podlo gurnemo, trbuh je aktiviran i uključen, malo ramena, to je lopatice dignemo od podloge i to je to. I samo držite taj položaj, disanje, lagano. Bravo, super. 30 sekundi i to je to. Više od 120 jahača jahalo je proteklog vikenda ulicama Županje i najavilo 51. šokačko sjelo. Jašući ulicama Županje zaustavili su se kod 7 domaćina. Prvo odredište bilo im je središte grada gdje su uz domaćina županskog gradonačelnika Davora Miličevića i predsjednicu izvršnog odbora šokačkog sjela Tereziju Nemec dočekali i brojni građani. I ove kao i dosadašnjih godina udruga stanara Džeram pripremila je domaće specijalitete i zajedno s gradonačelnikom počastila jahače. Tradicionalno zaplesalo se i šokačko kolo koje je bilo i svojevrsna pozivnica svim ljudima dobre volje da posjete Županju u dane sjela koje završava seljačkom zabavom 13. veljače. Na čelu kolone jahač sa zastavom šokačkog sjela. Ove godine ta čast pripala je Luki Galoviću. U nepreglednoj koloni više od 120 jahača. Iz godine u godinu sve više konjanika. Što se tiče domaćinstva, gostoljubivosti, mislim da to ne treba pričati previše. Županji su poznati po tome. Imamo negdje oko 7 postaja i zamišljeno je da do 5 sati završimo. Evo, vrijeme nam ide u prilog, mislim da će i tako i ostati. Imamo, znači, naše kudo, prvo ovdje kod gradonačelnika, kod predsjednice izvršnog odbora. Imamo u kudu Kristal, u kudu Tomislav, kod obitelji Mesarić, kod obitelji Filipović, u Vladimira Nazora i u obitelji Čolić. Dakako, već godinama, mislim da je to 15. godina, krećemo iz našeg naselja Zlatodol, gdje nas dočekuje tamo komšiluk iz tog naselja. I evo, sa gospodinom Prepunić uvijek to razgovaramo oko toga. Nastojimo, dakle, unutar šokačkog sjela da prikažemo u što boljem svjetlu upravo poklane jahače i da prikažemo ovu, znači, ovaj dio uz Savu kao što je koljevka poklanog jahanja. U povijesnim spisima pojavljuje se u vrijeme vojne krajine. Tada je bilo zabranjeno, o čemu svjedoče zapovjedi o kaštigovanju, odnosno batinjanju. No, unatoč svemu, pokladno jahanje se održavalo.
Vojna krajina, mi Županjci govorimo da je to početak moderne Slavonije, moderne Županje. Ali evo, na taj starinski način, kroz to pokladno jahanje, obnavljamo taj dio, vrlo bitan dio povijesti Županje. Što je osnivačima Sjela prije 51 godinu i bio cilj. Svih ovih godina temelji Sjela očuvani su. Razlika je u tome, kaže jedan od osnivača Josip Barišić, što se tada krenulo vrlo skromno. Danas, za razliku od tih prvih godina Sjela, ulicama Županje jaše gotovo trostruko veći broj jahača. Program je daleko bogatiji i vremenski duži. Ma obogatilo se, trostruko se obogatilo, nema i više. Tako. Pa vidite, sve to je druga, treća generacija mladih koji izlaze sada. A ima tako nas malo i stariji koji smo počeli. Jel? I jako je, sve je jako pozitivno. Jeste zadovoljni? Apsolutno, prezadovoljan. Eto, izlazim koliko mogu da vidim. Bio sam na Malom Sjelu uveče na priredbi dječjoj i tako, a to je tek početak. A šta će tek da bude, to... Srce veliko. Srce veliko i što više ljudi treba da izađe, da malo vidi šta znači Šokadija. I izašli su Županjci, ali i mještani susjednih općina. Slika je ovo koja se ne propušta i ostaje naravno dugo u srcima svih koji vole sve što je s tradicijskim predznakom i što veliča svu ljepotu Slavonije i Šokadije. Odlično, lijepo, fino, pravo. Nastavite tako. Odlično. Ja sam tu od 47. godine i svake godine sve je bolje. Neka tako i nastave i bit će u redu. Ne može biti bolje. Odlično je. Ovo je stvarno naša tradicija i ovo je stvarno današnje bogatstvo i tokom cijele ove Šokatskog Sjela. A to bogatstvo Županjci su odavno prepoznali i odlučili ponuditi i turistima koji rado pohode njihov grad tijekom održavanja Sjela. Mi ćemo nastojati da i ovaj dan i općenito Šokačko Sjelo ponudimo kao turistički proizvod, jer vidimo da i za taj način turizma postoje klijentela, odnosno gosti, i ja se nadam da to može postati jedna grana gospodarska. Tako je i ovoga puta prikazan običaj krađe djevojke i njezino spašavanje. Slika iz povijesti u vrijeme kada su graničari čuvali granicu od Turaka. Upravo ta slika, ljepota konjanika uz priredbe Sjela, može i mora biti jedan nadaleko poznati županjski turistički proizvod. Kroz ne samo njegovanje ove tradicijskih običaja i ovog sveg našeg slavonskog bogatstva, bih rekla, sve više nam se ukazuje prilika, dakle, da razvijamo i Šokačko Sjelo u smislu turizma, dakle ponude, turističke ponude koja će biti podloga za dolazak svih onih naših dragih gostiju koje svesrdno dočekujemo i želimo da nam dođu i da se Županja ne udvostruči u to vrijeme, nego trostruči itd. itd. Kao što se utrostručila i pokladna povorka i postala jedna od najvećih, jer malo tko se može pohvaliti ovolikim brojem jahača, ali iz godine u godinu i sve većim brojem jahačica. Rekla bi da ih ima sve više i više. Ja evo 5 godina sudjelujem na pokladnim jahanjima i vidim i sama da ih ima i više i neka i treba. Može li zaljubljenik u konje bez pokladnog jahanja? Pa mislim da ne. Uvijek to nešto povuče da se ide. A da bi se krenulo ulicama grada ili sela, konj se mora pripremiti. Rano se ustajete kako bi ga osedlali, a prije toga i očešljali i okupali. I okupali, da, upravo se. Da, dignamo se, okupamo, sredimo i krenemo. Kao što su nakon kraćeg zadržavanja morali krenuti na put ulicama Županje, jer valjalo je obići sve domaćine. I ne samo obići domaćine, nego pjesmom pozvati sve na 51. Šokačko Sjelo. I nadam se, evo sad na početku ovoga Sjela, da će proći onako kako smo si planirali, odnosno kako bi mi to rekli po šokački, kako Bog zapovida. Pozivam sve ljude, dobro volje, dođu Županju.
I nakon ovih prekrasnih prizora koje smo upravo imali priliku vidjeti, i dalje ostajemo u Županji. Naime, naš prvi današnji gost, slikar i umjetnik, gospodin Zlatko Kokanović. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama u studiju i cijenom gledateljstvu vaše televizije. Prisjetimo se za početak vaših početaka, koliko dugo traje vaša karijera. Pa da li se može reći o karijeri? Naime, intenzivno se bavim sa slikarstvom nekih 30-ak godina. A počeci su daleko, daleko duže, negdje tamo preko 40, sežu čak i u nekakve osmoškolske, to jest kad smo bili tek u toj početnoj školi. Imao sam određene afinitete. Prema tome, teško je sve to reći, ali jedan detalj što je važan, to je da radim na staklu, dakle ova moja tehnika koju ćete vidjeti danas i vidjeti ovdje u studiju, dakle radim gotovo 42 godine, previše za reći je. Kako ste otkrili vaš talent? Pa to se zapravo ne otkriva, to jednostavno se pojavi u čovjeku i kroz određena djelovanja, iskazivanja nečega što ti je drago, lijepo, dakle na papiru, na raznim medijima, ti zapravo vidiš da želiš djelovati, da želiš oblikovati svoju sredinu na neke razne načine. Dakle, ja sam probao niz medija na kojima sam radio. Kažem, evo i da prije jedno 40 nešto godina sam se zaustavio na staklu koja volim i ne bih ni za što više ostavio. Što vama predstavlja slikanje, odnosno kako biste opisali trenutak u kojemu ste sami s kistom i vašim mislima? Ne mogu reći da je to meni sve u životu. Naravno, čovjek ima puno drugih isto bitnih zanimanja. Međutim, taj talent je kojem Bog mi ga je dao, ja sam ga naravno razvio kroz rad. To me stvarno ispunjava i s veseljem. Od rane zore, ja gotovo imam radno vrijeme, u 6 sati negdje otprilike se već loži vatra u ateljevu, u pola 7 maltene ja već radim. Nastojim takav ritam života održati i mislim da je to, dakle, ispunjava me to, nije mi to teško. Dakle, naprosto želim ostaviti nekoga traga. Ti kad slikaš, ti jesi sam, ali nisi usamljen. Dakle, kroz ono što radiš, kroz taj medij koji oblikuješ, stvaraš praktički novo, dakle, iz maltene ničega, ti stvoriš eto, slike koje ću rado prezentirati uskoro, mada to moji Županjčani i širje znaju već šta radim, pa evo, nek se upoznaju još i više ove dane. Zašto baš ulje na staklu? To je slučajnost, naprosto, obzirom da sam uvijek bio likovno povezan, to jest volio sam likovnost, negdje 70-ih godina se naša naiva, hrvatska naiva, praktički jako reklamirala. Ona je postala bum za onu cijelu bivšu državu Jugoslaviju, a i šire. Mislim da su naši naivci u to doba bili poznati širom, diljem Europe i šire, i koji su imali izuzetno velikoga, ajmo reći na kraju, i financijskog uspjeha, jer su pojedinci ostvarivali fantastične cijene na svojim slikama, no to nije bio motiv, nego slučajnost. Dakle, nešto me privuklo i krenuo sam. Dakle, to je jedan put vrlo težak, nemaš od koga učiti, nemaš ti uputstava, nemaš nekakvih knjiga, maltene, ti samo vidiš gotov proizvod, a postići to što si vidio od tih naših poznatih naivaca je jako teško. Čovjek mora puno, puno raditi, vježbati, biti srdit nekada, ali upornost se isplati. Vaše motive naši gledatelji upravo su mogli vidjeti na ovim dvijema slikama koje imamo trenutno u studiju. Odakle crpite inspiraciju? Pa inspiracija oko nas. Dakle, naš slavonski šokački kraj je okružen, pogotovo u mom djetinjstvu, već dugo živim, smo bili okruženi tim prekrasnim, zapravo pomalo već sad zaboravljenim predmetima, upotrebnim predmetima i plus naravno i ono koje koristi samo za ukrašavanje. I dakle, jednostavno samo okreneš se oko sebe, uočiš određene stvari i sa veseljem te obične, možda zaboravljene, a to je sad upravo slučaj, ti njega digneš iz zaborava, naslikaš ga, digneš ga negdje na zid, u ravninu oka gledatelja, i mislim da taj predmet počinje ponovo živjeti. I naravno priroda. Ravnica koja je po meni baš u našem kraju dosta je već sada i uređena, ali ima još tih finih zapuštenih šumaraka,
kanala, obrasnim gloginjem i tako dalje. Dakle, to su lijepi motivi koji i dan danas mene zaokupljaju. I neiscrpan izvor inspiracije zapravo. Pa upravo to. Upravo to. Možda jedno teško pitanje. Koliko ste do sada u životu slika naslikali? To realno ne mogu reći, ali mislim na stotine. Na stotine neću reći tisuće, ali na stotine sigurno. I trenutno sad u svojoj kući, u ateljevu i svoje tamo štokovima i stokovima, mislim da imam preko 200 slika. Možda i više od toga. Naravno, raznih formata, raznih dosega, jer nisu sve slike ni za pokazivanje. To nekada ja sam tako sebi kažem. To ostavi negdje naslonjeno na zid, nek stoji. Kad ju počnete slikati, imate li ju već cijelu u glavi ili ju tijekom slikanja dorađujete? Pa, inspiracija je određena, to jest vizija određenih slika se jave, recimo nekad nenadano ili jednostavno ideja vam se rodi. I onda se ta ideja jednostavno razrađuje kroz sam rad. Dakle, bitno je da tu koncepciju imate u glavi i onda kroz rad se ona razrađuje, može se naravno dopunjavati, usavršavati i tako dalje. I onda na kraju imate, što kažu, gotov proizvod s kojim nekad i sam nisam zadovoljen, nekad jesam. Godine i godine karijere, koliko ste do sad imali samostalnih izložbi? Pa mislim da sam imao oko 17 do 20 samostalnih izložbi. Evo, to je ono koliko, a skupnih, zbijenih izložbi, ja mislim, jedno 50, možda i više ili 60. Dakle, stvarno se nisam pripremio da vam dam točno na to pitanje. Ali to je tu negdje. Jedna nas i uskoro očekuje, zaista ubrzo u okviru 51. šokačkog sjela, čiste stalni sudionik. Pa naravno, ja mislim da Županja živi i taj naš kraj za šokačka sjela. Tako i ja, naravno, s veseljem se uključujem u program šokačkog sjela, tako je i za ovo 51. Naime, u četvrtak 8. veljače u 18 sati u našoj galeriji Luž ja uprigođujem jednu, po meni, opet ja ne želim se baš hvaliti, ali jednu dobru izložbu gdje sam dao jedno 70% novih uradaka, što kažu nastalih u zadnjih godinu dana, i 30% uradaka koji su stari, zapravo koji su na neki način možda poveznica onoga što sam radio i onoga što sad aktualno radim. Prema tome, bit će po meni jedna jako lijepa izložba, ali prije svega i druženje. Jer po meni izložba naravno treba biti na pokazivanje autora, to jest slika autora. I naravno ono što je još bitnije, možda to su ljudi koji se nađu u tom prostoru, koji su povezani možda jednim motivom, jednim sadržajem, ali se tu naravno ljudi podruže, popričaju, tu se dogodi ta živa riječ, živa šala, zezancija i tako dalje. Prema tome, to je možda isto tako jako bitno za izložbe koje se događaju u našoj galeriji Luž 08. Upravo taj prostor zapravo je puno više od prostora. Vi ste predsjednik galerije Luž 08. Koja je nastala s kojim točno ciljem? Pa sam taj 08 govori, dakle 2008. godine, nekoliko naših županjaca. Dakle, ja nisam bio inicijator. Dakle, tu je bio Pero Avramović, tu je bio gospodin Matijević, Tundač i još neki. Oni su došli na ideju da naprave udrugu koja bi se okupljala ljude koji imaju iste interese, dakle slikarstvo i to. I na tom prvom sastanku oni mene izabraše za predsjednika te udruge, koja danas broji 18 do 20 članova, i već su mi zamjerili da sam komu gabe, nikako da me smijene. Međutim, ja sam uvijek rekao, gospodo, samo izvolite. Ove godine slavite jubilej. Pa 10 godina, dakle, je sigurno jedan lijepi jubilej i mislim da će naša udruga nastojati to obilježiti na jedan pravi način, mada tvrdim da je naša udruga napravila jako puno, htio to neko priznati ili ne, za županjski kraj. Naime, kroz tu našu galeriju je prošlo gotovo 60 do 70 izložbi, što samostalnih, što zbirnih, iz raznih krajeva, dakle raznih udruga. Zatim tu su se prezentirala određena književna djela, tu su bili izložci određeni i tako dalje. Mi smo se uključivali u festival glumca. Prema tome, prostor gdje mi izlažemo je možda više funkcionalan, multifunkcionalan, i što je meni naravno drago,
i uvijek ćemo primiti sve koji žele na jedan kreativan način pokazati svoje djelovanje u našem kraju. Sačuvate li možda neke vaše slike za sebe da kažete, da dođe trenutak da kažete bravo Zlatko, ovo si odlično napravio? Pa dobro, ja imam i likovnog kritičara, to je u kući. Pogotovo moja kćerkica koja sad više nije kćerkica, ima dosta godina, koja dosta ima sklonosti kao i ja, ona me dosta zna kritizirati. Nastojim naravno, i sad već sam ja to i rekao, da ovu sliku ostavljam kćerki, pa onda ovu ću dati sinu, ovu ću dati unuku. Prema tome, ja sigurno imam u stalnom, ajmo reći, fundusu, barem jedno 30 slika koje ne bih otuđio. Dakle, ostaju u mojem trajnom vlasništvu, a kasnije će to biti obiteljsko i neko će to naslijediti. Dakle, neko će se morati s tim baviti, mučiti kad mene ne bude bilo. Čije radove vi još imate? Imam, recimo, od Željka Hegedušića, to je po meni jedan dosta vrijedan hrvatski bard slikarstva, od Lesara, jedan isto slikar dobar, zatim jedan naš političar, gospodin Čačić, Radimir Čačić, koji dok je bio u Uzništu, tamo negdje u Puli, je proslikao. Dakle, imam i njegovu sliku koju je u Vinkovcima imao u kazalištu, izložbu s još jednim gospodinom. Prema tome, još imam niz tih slikara koji nisu, ajmo reći, nisu toliko poznati. Da li su meni dragi? I naravno, ono što je bitno, ja od maltene svih svojih prijatelja iz naše regije imam pokoju sliku. Prema tome, to će biti jedan lijepi onako fundus slika koje će neko naslijediti. I evo da još jednom svim našim zainteresiranim gledateljima ponovimo gdje je vaša i kada sljedeća izložba. Pa evo, ova izložba koju smo već, koju ste najavili, to je u galeriji Luž, već ponavljam, 8. veljače, u 18 sati. Slučaj je htio, dakle nije bila moja ideja, da mi pada to baš i na rođendan, prema tome lijepo ćemo se veseliti. Meni će biti drago da ljudi dođu u što većem broju i da, kažem, zajedno proslavimo, evo, neću reći sad moj rođendan, a barem tu izložbu za koju smatram da će biti, da jeste zapravo, ona je već postavljena. I naravno pozivam vas da dođete u Vinkovačku televiziju, da se uključite, da vidite zapravo, o slikama je teško govoriti, njih je najljepše prikazati, snimiti, što kaže, slika govori više nego 1000 riječi. Prema tome, vas sve pozivam, naše županjice, goste, dakle, navodim gostiju iz drugih krajeva koji su došli na 51. Šokačko sjelo, dakle, pozivam ih sve, nek dođu, bit će mi dragi gosti i prijatelji. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, želimo vam još puno inspiracije i sukladno tome ne sumnjam da će biti izvrsnih slika. Hvala i ja vama želim sve najbolje. Hvala još jednom, a mi se, dragi gledatelji Županje, sada selimo u Vinkovce. Naime, udruga Vinkovački karneval i ove godine 21. put organizirala je karneval. Maske su već zauzele pješačku zonu i prevozele ključeve grada. U nastavku vam donosimo dio atmosfere koju je za vas priredila kolegica Tanja Markić. Sunčano jutro u Vinkovcima dalo je naslutiti kako je baš sve spremno za povorku. Veliki pljesak vinkovačke publike pobrali su prošlogodišnji pobjednici, koji su se danas i prvi predstavili, učenici i učiteljice osnovne škole Zrinskih Nuštar, točnije područna škola Marinci. Došli smo iz Zrinske škole, na bolji su djeca vole, ponosan bi Zrinski bio. Godina je proletjela brzo i evo nam još jednih poklada. U ovogodišnjoj povorci predstavilo se 17 grupa. Bilo je tu svega. Od Lego kockica, šokačkih svatova, čudesne šume, pa sve do dalmatinera i malenih ovčica. Svi od reda uložili su puno truda i dobre volje. No najbolje je pobliže ih predstaviti. Pa mi smo Žetkinje iz općine Nuštar. Na ovom karnevalu predstavljamo male navijačice. Jako nam je drago što smo opet sudjelovale ovdje. Koliko vas ima? Pa malih curica ima oko 15, a starijih isto tako. I jesu djevojke vesele ovome? Naravno, svake godine. Jako lijepo, ovdje smo gosti svake godine i to nam je jako lijepo. Dječji vrtić Medenjak. Tako je. Predstavili smo se kao slikar i slikarski pribor. Imamo i tete su se obukle u slike Picassove, imamo tetu Monalizu, Van Gogha, Salvadora Dalija i tako. U skupinama poput one iz dječjeg vrtića Trnoružica Vinkovci, mame su si itekako dale truda. Ove godine smo bili 101 dalmatiner, curice su evo oblačile suknjice, ali zbog zime smo malo u tajcama i evo,
U svemu ovome sudjelovali su i djeca, i mame, i tete. Tako je, jer prošle godine je bila plaća, pa ove godine su tete dozvolile da i mame sudjeluju. A svoju maštu i kreativnost pokazali su i djeca i tete iz Vinkovačkog vrtića Lenije. Pa kako se ti zoveš? Lara. Pa Lara, što si ti danas? Lego kockica. Pa prekrasna si mi, ko je to izradio? Tete u vrtiću. Ste im pomagali? Ne. Mi dolazimo iz dječjeg vrtića Vladimir Nazor. Naša skupina se zove Zvončići. Ovoga puta smo se obukli u vesele klauniće da sve razveselimo i da dočekamo proljeće. Kako se zoveš? Nola. I u koji vrtić ideš? Vladimir Nazor. I što si ti to danas? Klaun. Pa tko te ovako lijepo obukao? Ivana, Ines i moja mama. Zvonko, zvonko, tebe svatko zna. Zvonko, zvonko, smijat svak se zna. Zvonko, zvonko, plješemo ti mi. I s tobom svi smo jako veseli. Susreli smo i likove iz animiranog filma Čudesna šuma. I kao za inat, prvo smo naišli na kaktus cara i jedva živu glavu izvukli. Palit ću vam šumu i pretvorit u drvenu kasu. Dolazimo iz Antunovca, korijeni pustare udruga, i došli smo vam zapaliti šumu. Ovo je čudesna šuma iz Antunovca. Ja sam kaktus car, glavom bez brade ili sa malom bradom. Sa svih strana dobire pjesma i graja, ali ima jedna pjesma koja je otpjevana samo za vas, dragi gledatelji. Ekipa, otkud dolazite? Dolazimo iz Privlake. Učinimo ih sretnima, svi se... Evo, mi smo Svatovi. Ovdje možete vidjeti linkove. Možda biti tu pjesmu neku. Može. Pero, Pameta, Medvjed Mate, Tabar, Mježeni, Dobri, Svatovi, Čivčak, Mojini, Čarovni, Štatić, i upravo nas je pjesma u ovom našem obilasku dovela do najmlađe dječje skupine folklornog ansambla Lisinski Vinkovci. Predstavljam jedan veseli slavonski vlak. Poruka je da ne odlazimo iz Slavonije, da ostanemo u našoj lijepoj Slavoniji. I evo, imamo pjesmu Juri, Juri vlak. Vesela skupina. Juri, Juri vlak, preko brda planina. Gdje je viši zraš, to nas jako zanima. Gdje je crven mar, gdje je mjesec pun. Gdje nas pokre rijeke čeka privezani čun. U ovoj čudesnoj priči naišli smo i na vinkovačkog gradonačelnika, koji je ključeve grada predao, kako to i priliči, pokladnom gradonačelniku. S obzirom da više niste na vlasti, kakav je osjećaj danas? Pa moram priznati da je jako lijep osjećaj, ali ne zbog vlasti ili zbog toga, nego zato je što je lijep dan i što imamo gotovo 800 sudionika u karnevalu. Građani naši su izašli van da to sve skupa podrže i to je ono što nas veseli, da sve ovakve manifestacije građani podrže. A kako i ne bi podržavali kada smo svi itekako svjesni koliko je truda uloženo u ovu karnevalsku priču i koliko djeci znači pljesak publike. A kada smo kod pljeska, ovogodišnji pobjednici nesumljivo su ga zaslužili. Stupaj! Upar! Ko čuo, čuo, ko ne čuo, ne pročačka uo! I bila je toga talika Vinkovci i naši graničari! Očarali ste nas. Hvala. Što predstavljamo? Predstavljamo pokladno jašenje. Mi smo kulturni centar Gatalinka, bavimo se tradicijskom baštinom hrvatskog naroda. Pokladno jašenje je nešto što je u ovo vrijeme tradicija. Znači, tu smo konji, purkavice, uređene, psi su s nama. Idemo na granicu čuvat našu granicu. Potpuno je jasno. Ovogodišnji pobjednik Vinkovačkog karnevala je kulturni centar Gatalinka Vinkovci. Sve su nas osvojili svojim nastupom i kostimima, a posebno priznanje moramo odati i roditeljima, ali i voditeljici Blanki Žakula na izuzetnom trudu. Najveća nagrada je pljesak i oduševljenje publike, a toga ovoga puta uistinu nije nedostajalo.
Dragi gledatelji, potpuno je jasno da mi trenutno imamo najljepši studio ikada, sigurna sam. Naime, upravo pobjednici Vinkovačkog karnevala danas su s nama u studiju i to gospođa Blanka Žakula, voditeljica Kulturnog centra Gatalinka, gospođa Mirjana Marjanović koja je bila zadužena za maske i sudionici povorke osvajači prvog mjesta Marta, Jakov, Buga i Luka. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Odakle ideja? Pa, kao što sam i rekla, mi se bavimo proučavanjem tradicijske baštine hrvatskog naroda i uvijek imamo nekakovu masku koja bi, ako slučajno idem u Opatiju, prezentirala nekakav uži zavičaj, znači neki mikrolokalitet. E sad, prije dvije godine smo bili etno frizure Hrvatske, to najviše slavonske frizure, a ove godine smo evo pokladno jašenje. Jeste li očekivali pobjedu? Pa gledajte, mi kad pravimo maske, mi uvijek se trudimo jako puno raditi na njima i osmišljavati ih da bismo dobili nagradu, jer onda lijepo put pod noge pa u Opatiju. Nismo jasno znali što će se dogoditi, nismo znali kakve će maske biti, ali evo, prosudbena komisija je nas odabrala za najbolju masku i ja im se na tome zahvaljujem. Koliko je bilo vaših sudionika? Nas je bilo 30. Sve skupa 30 sudionika. U tim sudionicima su bili konjanici, znači konjanici, zatim su bile purkavice, djevojčice obučene u ovakvu odjeću. Bili su domaćini, to su bili mali dječaci obučeni u kabanice koji su nosili rakiju i kao dočekivali goste. I bila je fotografkinja, znači, koja je sve to skupa bilježila, ovjekovječila. I jasno, još dva muškarca koja su bili kao voditelji cijele te skupine, a to su nam inače voditelji dječjih skupina. Evo, gospođa Mirjana nam može reći koliko dugo ste se i kako pripremali. Pa mogu jednostavno reći da smo mi to u vrlo kratkom roku i ovom prilikom bi zahvalila roditeljima, ali ujedno i spomenula dragu kolegicu Marijanu Mioć koja je osmislila kako napraviti tijelo konja. Ja inače sam u proizvodnji narodnih nošnji, tako da je meni bio više ovaj tekstilni dio i ovaj dio ukrašavanja od ovih jaknica, tih šubara, grive, konja i tako. To sam više ja, ali ovaj tehnički dio je radila gospođa Marijana Mioć. Mi smo to stvarno uz svesrdnu pomoć roditelja uspjeli napraviti u vrlo kratkom roku. Bilo je to stvarno da li ćemo stići ili ne, ali evo, kažem, stvarno smo se svi poduzeli uz našu dragu Blanku da smo uspjeli to napraviti. Koju poruku zapravo svima šaljete s ovim maskama? Ovim maskama, znači, treba njegovati tu našu tradiciju. A ujedno da roditelji uz djecu sudjeluju u svemu. Jer toliko zadovoljstvo djece kad su oni vidjeli da su njihovi roditelji tamo, to se jednostavno baš prepoznalo na djeci koliko su oni bili sretni što su njihove mame i tate s njima. I što su mogli dati ime svom konju. Da. Znači, to je bilo s druge strane i edukativno, zato što sam ja ponudila određeni broj imena iz literature kako su se konji nekad zvali, tako da je svako dijete odabiralo ime svom konju, pa evo, možete ih pitati kako se zovu njihovi konji. Da čujemo redom. Jakove, tvoj konj se zove? Grom. Glasno, tako je. Luka, tvoj konj? Žera. A tvoj, Bugo? Fenix. Oni zapravo, vi ste njima objasnili, oni znaju u šta su se maskirali, znaju što predstavljaju. Znaju u što su se maskirali, znaju. Znači, objasnili smo im kad smo krenuli u tu akciju što je. Evo, Jakove, može jako reći. Što si pokazao nedjelju? Pokazao sam pokladno jašenje. A šta to znači, objasni? Čuvali smo granicu od Turaka. Išli smo na granicu i tamo smo nosili hranu i davali onima koji su čuvali granicu od Turaka. Jel? Luka, kako si se ti osjećao kao pobjednik? Pa, kad je počeo proglasiti za prvo mjesto, ja sam odmah krenuo, kad je rekao kulturni, ja sam odmah skočio i znao sam da smo to mi. Vi na godinu putujete u Opatiju. Tako je. Na kraju se ispostavilo da ste pobjedili, da ono o čemu ste zapravo, mogu reći, sanjali kad ste se pripremali s maskama, da se je ostvarilo.
mi moram priznati da mi jako nam je to važno da idemo predstavljati Slavoniju u Opatiju i posebno, kažem, naglašavam uvijek nešto naše što je specifično za Slavoniju, tako da kad tamo dođemo u sve one uobičajene, znate kako to bude, crnci, pa cvijeće, pa gljive, pa ne znam šta bude, mi uvijek imamo nešto što nas ljudi zaista prepoznaju, ali uvijek nešto specifično. Što ste još do sad prijašnjih godina birali kao maske? Znači, prijašnjih godina bili smo prve godine kad smo osvojili drugo mjesto, to smo bili Cigani, samo te godine smo imali. Druge godine smo bili Žablji svatovi kad smo osvojili nagradu, potom smo bili Fiš paprikaš, znači sve smo imali, sve ribe, sve kotlić, peć, sve živo. Zatim, godina kada nismo osvojili nagradu smo bili Hotel Seraton, to je uvođenje građanskog odgoja u škole. E, te godine jedino nismo osvojili nagradu. Prikazivali smo kako su se političari našli u hotelu Sheraton i tamo dogovarali uvođenje predmeta građanski odgoj u škole. Poslije toga smo bili, znači, Svinjokolja, tu smo osvojili nagradu. Zatim Etno frizure Hrvatske i tu smo osvojili prvo mjesto i sada evo Pokladno jašenje. Eto, to su bili maske. Recite nam vi iz vaše perspektive kakve su bile reakcije djece i roditelja kad su osvojili ovu nagradu. Pa gledajte, kada trebate roditelju reći da će izdvojiti za masku, recimo, to je bilo oko 200 kuna. To vam nije malo novaca. Znači, ako roditelj ima troje djece u Gatalinci, to je problem i dvoje djece je problem. To nije malo novaca. I sigurno da kad se i potrošiš i naradiš još uz to sve skupa, da onda dobiti nagradu jako puno znači. Znači meni, znači ljudima koji su uglavnom vodili taj posao, Marijana Mioć i Mirjana Marjanović, to puno znači, a onda kažem i roditeljima. Znači evo sad dobili smo nagradu za naš trud, idemo u Opatiju, to je meni odlično. S obzirom da ste evo ove godine uspjeli doći do nekog cilja, što možemo očekivati na godinu? Pa na godinu mi ne idemo. Mi na godinu smo kao pobjednici u mimohodu, pa mi ćemo onda tek ići treće godine. Zato što smo si takvu odluku donijeli. Da idemo svake godine, ne možeš jasno konkurirati za nagradu, ne bi ti ni dali. Tako da onda idemo svake treće godine. To nam je nekakav plan. Hvala vam što ste bili naši gosti. A ćemo Martu nešto pitati? Evo, možeš Marta, nam reći, što si se ti obukla? Marta. Kako se ti, šta si ti Marta? Ajde reci. Purkavica. Purkavica, da. A jel ti se sviđa tvoja maska koju imaš? Da. I što se dogodilo kada si sudjelovala u povorci? Jesi pobjedila? Da. Jesi li bila sretna zbog toga? Evo, čini mi se da je oduševljenje svestrano, zaista sigurna sam da su bili oduševljeni svi gledatelji koji su sudjelovali u povorci. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste došli kod nas i kao što sam rekla, iako je daleko, želim vam lijep provod u Opati. Hvala vama. Da vidim konjiće kako njište izlaze van. Ajmo, izvolite. Jakove. Ajmo, prvo. Nazad. Ajde. Druga. Puga. Ajde. Još malo. A mi, dragi gledatelji, nakon ovih zaista prekrasnih prizora odlazimo u dnevnički studio kao i obično u 12 sati kod kolegice Žane Rajković. Poštovani gledatelji, dobar dan. U tijeku je sjednica Europskog parlamenta u Strasburu na kojoj će premijer Andrej Plenković održati govor i raspravljati sa zastupnicima o budućnosti Europske unije. Plenković je u svom obraćanju europarlamentarcima, kako je najavio njegov ured, govoriti o hrvatskoj viziji budućnosti Europske unije, uspješnom hrvatskom putu od ratom pogođene zemlje do članice Unije, istaknuti karakter Europske unije kao mirotvornog projekta usmjerenog na pomirbu i dobrosusjedske odnose, te reformama koje hrvatska vlada poduzima kako bi se poboljšao život građana. Također će se osvrnuti na aktualne izazove koji stoje pred Unijom, poput pitanja demografije, sigurnosti i populizma. Premijer će u govoru poručiti kako je najavljeno da Hrvatska želi biti dio najužeg kruga integracija u Europskoj uniji, odnosno biti u zoni eura, šengenskog sustava i sudjelovati u inicijativama zajedničke obrane. Parlament želi čuti mišljenja čelnika svih članica
o budućnosti Evropske unije, pa organizira niz rasprava na tu temu. Plenković je drugi po redu čelnik koji se obraća zastupnicima, a nakon rasprave Plenković će održati konferenciju za novinare. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje priopćio je, pojašnjavajući neke nedoumice oko plaćanja participacije kod posjeta liječniku, da djeca do 18. godine života te osigurane osobe HZZO-a koje imaju bilo koje dopunsko zdravstveno osiguranje ne plaćaju participaciju. HZZO navodi da su mediji u nekim slučajevima pogrešno protumačili odluku o utvrđivanju terapijskih i dijagnostičkih postupaka za koje je propisana obveza sudjelovanja za zdravstvenu zaštitu kod izabranog liječnika primarne zdravstvene zaštite. Iznos participacije za osiguranike koji nemaju dopunsko zdravstveno osiguranje tijekom jednog posjeta ordinaciji i dalje iznosi 0,30% proračunske osnovice, odnosno 10 kuna, naglašava HZZO. Osiguranik plaća za produženu uslugu neovisno o tome je li mu zdravstvena zaštita pružena primjenom jednom ili više terapijskih i dijagnostičkih postupaka. Osiguranik koji je platio participaciju, ali je bio primoran istog dana ponovo zatražiti zdravstvenu uslugu u istoj ordinaciji zbog pogoršanja stanja ili nastanka komplikacije vezane uz istu dijagnozu bolesti, ne mora ponovo plaćati participaciju. Ako se, međutim, pacijent bez dopunskog osiguranja tijekom dana vrati u ordinaciju liječnika zbog drugog razloga, a liječnik opet mora obaviti prvi pregled, morat će ponovo platiti participaciju u iznosu od 10 kuna. Europski parlament potvrdio je rezultate pregovora o direktivi o geoblokiranju i drugim vrstama diskriminacije utemeljenim na nacionalnosti, mjestu prebivališta ili boravišta na online tržištu. Na direktivi je u Odboru za unutrašnje tržište i zaštitu potrošača radila i hrvatska europarlamentarka Biljana Borzan. Ovo je kraj dvogodišnjeg procesa i odlične vijesti za Hrvatsku. Već od jeseni hrvatski će kupci moći kupovati sa svih internetskih stranica u Europskoj uniji. Naime, do sada su hrvatski potrošači kao građani iz manje i novije države članice nerijetko diskriminirani tijekom kupovine online. Najčešće se događa da web trgovina odbija nešto prodati. Istraživanje Europske komisije pokazalo je kako čak 63% internet trgovaca ne prodaje van svoje države članice, objašnjava Borzan. Zajednica povratnika Hrvatske traži da se 15. siječnja proglasi spomendanom, kao i 5. kolovoza. Predstavnici Osječko-baranjske zajednice povratnika Hrvatske odlučili su da će Vladi Republike Hrvatske predložiti da se u datume koji se obilježavaju u Hrvatskoj uvrsti 15. siječanj, kao spomendan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i mirne reintegracije Podunavlja. Prošlo je 20 godina otkako je završila mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja, pa ne vidimo nikakvog razloga da se ne slavi i taj dan kao što se slavi 5. kolovoza, rekao je Branko Pek, predsjednik županijske organizacije zajednice povratnika Hrvatske na okruglom stolu u Belom Manastiru. U Županji je potpisan sporazum o suradnji na projektu razvoja infrastrukture širokopojasnog interneta. Uz potpisnike s područja bivše općine Županja potpis na sporazum stavili su i predstavnici općine Njemci te grada Otoka. Nositelj projekta je grad Županja. Riječ je naime o pripremnoj fazi izrade studije izvodljivosti kako bi se zainteresirane strane pod vodstvom grada Županje mogle kandidirati za izgradnju širokopojasnog interneta. S prijavom projektne dokumentacije utvrđena će biti cijena, ali i tehnički detalji projekta. Očekuje se da će ugovor za izgradnju biti potpisan 2019. godine. U financijskom smislu za ovakvu udružene gradove i općine to će značiti prije svega uštedu. Izrada projektne dokumentacije jedini je trošak jedinicama lokalne samouprave. Usluga širokopojasnog interneta bit će višestruko kvalitetnija, uz cijenu koja će, kako je istaknuto, biti na razini sadašnje uz mogućnost njezinog snižavanja. Realizacija projekta bit će financirana europskim sredstvima. I mi želimo da naši građani dobiju brži internet, brže kolanje informacija,
Neke su procjene da ovaj postupak može na nivou države donijeti čak 1,5% bruto nacionalnog dohotka povećati. Na osnove te dokumentacije koje će se ovim sporazumom izraditi, ministarstvo će dokumentaciju ocijeniti i na osnovu onih gdje je najbolje ocijenjeno otvara se u 9. mjesecu natječaj, zatvoreni, privremeni natječaj. Vrijeme danas. Na kopnu magla i niski oblaci koji će se na zapadu i sjeverozapadu zadržavati cijeli dan, dok su na istoku moguća i sunčana razdoblja. Na Jadranu djelomice ili pretežno sunčano. Od sredine dana porast na oblake, ponajprije na Jadranu uz povremenu kišu, a mogući su i pljuskovi. Prema večeri snijeg se očekuje u gorju, a u noći i u većem dijelu unutrašnjosti. U Lici je u početku moguća kiša koja se smrzava na tlu, a najmanje oborina, uglavnom na granici kiše i snijega, bit će na krajnjem istoku. Vjetar na kopnu slab, a na Jadranu će zapuhati jugo, prema večeri i olujni jugo, podno Velebita umjerena do jaka bura. Najviša dnevna temperatura između 0 i 5, na Jadranu od 9 do 14 stupnja Celzijusa. Povoljne biometeorološke prilike tijekom dana će početi slabjeti. Zbog toga se očekuje da bi se kod meteoropata i kroničnih bolesnika ponovo počele javljati poteškoće. Toliko u vijestima. Slijedi grafički prikaz vremena. Doviđenja. Ako možda još uvijek niste raspoloženi s obzirom na ovo krajnje promjenjivo vrijeme vaše raspoloženje, potrudit ćemo se popraviti uz našu rubriku Smijeh i lijek. No, podsjećamo vas, ono što vidite u sljedećim minutama, nemojte pokušavati kod kuće.
Hvala vam, dragi gledatelji, što ste i danas izabrali program Plave Vinkovačke televizije. Lijep vam pozdrav do sutra. Zbog prve ljubavi sam plakao, bio sam mlad ko cvjetna rosa, u sjećanju mi ostala njena duga plava kosa. Druga mi ljubav bila nevjerna, lijepa ko anđeo, al grešna. Dugo je duša za njom patila, dugo je bila neutješna, a onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. A onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Srce voli samo jedno, tako stara pjesma kaže, a moje dva put lomljeno, ja znam da stara pjesma laže. Jer šta su bile one suze, zašto sam pisao pjesme sjetne? Sad znam i to su bile ljubavi, samo što nisu bile sretne. A onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. A onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Onda si došla ti i zasjalo je sunce. Onda si došla ti i smirilo se srce. Onda si došla ti i nestala je tuga, kiše su prestale, pojavila se duga. Kiše su prestale, pojavila se duga.